Evo ga, krenula nam je skupina broj 2. Evo tamo već vidimo neke kako su dosta brzo krenuli. Vidjet ćemo za koji će se taktik odlučiti dečki ovdje. Tamo članovi Istre čini se vode kolo, ali tu je i naravno Andrej Belčić, on se sada probija naprijed, tamo se Kožul ispred Vukobratovića pokušava probiti, a priključio se i Marijan Bakšić, tamo malo iza je Karlo Kuzmanić, član Dinama, a sada evo idemo malo zapljeskati i pozdraviti ovdje dečke koji evo svi bi se tu mogli boriti za medalju podjednako. Sad ćemo vidjeti samo koliko će nam biti prolaz na 400 metara. Frančeva sada ide naprijed, Frančeva ide naprijed, Frančeva radi ono što je Kožul učio na 1500 napravio prolaz negdje na 56 sekundi i sada Frančeva kreće naprijed, Kožul ga prati Belčić. On malo kao da zaostaje, ali Belčića nikad ne treba podcjenjivati. Vukobratović je sad probija ispred Kljajića, tamo Bakšić je ostao malo iza, Kuzmanić još iza, tako da čini se da ovdje pratimo posljednjih 250 metara Kožula i Frančulu. Da vidimo sada ulazak u posljednjih 200 metara. Tu se sada Niko Kožul probio ispred Mate Jako Frančula. Sada slijedi onaj konačni obračun u posljednjih 150 metara. Evo, sada je to već 120 metara. Belčić, tamo Andrej drži treće mjesto. Vukobratović će ga pokušati napasti. Idemo pljeskom pozdraviti. Super zanimljiv finiš ovdje. Frančula i Kožul, ali evo ga, Frančula se probija ispred Niko Kožula i on čini se ovdje ide prema pobjedi, tako da evo na neki način će se malo pod navodnicima revanširati Kožulu za jučerašnji poraz, tako da Frančula ovdje pobjeđuje sa 1.50, 1.45, Kožul će tu biti također blizu. Vidjet ćemo sada ostale trkače, semafor će nam izbaciti njihova vremena, u svakom slučaju